Nevermajnd. Dobrodošli u 18. izdanje podcasta Nevermajnd na nova.rs, jedan izuzetan sajt. Danas ćemo pričati o džezu. Znam da zvuči dosadno, ali nemojte da se uplašite, bit će sigurno još dosadnije nego što zvuči. Ono što je lepa strana ove priče jeste naš gost. Ako je neko kompetentan da govori o džezu, to je onda on. U pitanju je Nikola Marković, novinar, urednik radio emisije na trećem programu Radio Beograda Džez, također muzički urednik festivala Pančevački jazz festival ili Jazz Festival Pančevo. Dobrodošao, Nikola. Dobro, bolje vas našao. Hvala ti što si se odazvao našem pozivu. Lepo je pričati o džezu. Mi nismo previše kompetentni. Slobodno nas ono... Tako da slobodno ti u svakom trenutku preuzmi kormilo ove priče. Ono što je meni interesantno, s obzirom da je džez tu među nama 100 godina, možda čak i više, ti ćeš me ispraviti, i prošao je kroz razne faze u svojoj istoriji. Da li se danas džez smatra elitističkom muzikom i gde je trenutno mesto džezu na našoj muzičkoj sceni, ali i na svetskoj? Pa ja mislim da dosta postoji predrasuda o džezu, baš kao elitističkoj muzici. On jeste bio istorijski, prošao i kroz tu neku fazu možda od 70-ih, 80-ih pa i 90-ih, ali neko možda naročito od 2000-ih, kao da se i sam džez i džez muzičari se onako dosta upinju da skinu tu stigmu za sebe. Jer znate, uvek kad pričate sa mladim ljudima, oni uvek kažu jao, džez to je neka dosadna muzika, to je nešto za matorce i tako dalje. I pametnjakoviće. Pa i pametnjakoviće, da. A opet, sa druge strane, svi trendovi na savremenoj jazz sceni baš idu ka tome, ka tom nekom, možda kažemo, i anti-elitizmu, komunikaciji sa mladalačkom kulturom, sa novim muzičkim žanrovima, sa nekim fuzijama, sa žanrovima koji su sad aktuelni. Pa to i ne mora da znači da džez slušaju samo ljudi koji nose naočare, neke džemperke, nego mogu i drugi ljudi. Ne mora da znači, može i da bude. Ali da, ako je neko stručnjak, ja bih rekao baš za novu džez muziku, meni si ti uvek prvi čovek i nekako ja... Kad čitam o džezu na polju, imam mnogo toga, ali mislim da kod nas, za mene makar, uvek ti si maltene jedina osoba koja piše o toj vrsti muzike kod nas. Hvala ti na tim rečima. Kako izgleda biti poslednji Mohikanac u jednoj zemlji? Pa ne bih rekao baš da sam poslednji Mohikanac. Ima nas nekoliko Mohikanaca. Mada super zvuči. Ne zvuči loše, da, ali ne bih sad i pripisio baš toliko zasluga. 2009. godine mi smo pokrenuli sajt Jazz in RS, ja i još tada petoro kolega, među kojima je bio i recimo Skoča koji je bio vaš gost. On je bio u toj nekoj prvoj garnituri jazz in saradnika, novinara. Pa je najuren. I taman posla. I tako da nas je bilo nekih možda 5, 6, 7, 8, 10 Mohikanaca u nekom trenutku i... I to je u dobrih nekoliko godina funkcionisalo onako baš udarnički. Sad su se i ti neki ljudi raštrkali pa pišu povremeno i na nekim drugim mestima. Samo nismo više onako fokusirani na jedno mesto, ima nas. Velika je šteta što džezin nije nastavio da radi onako kako je radio u tom periodu, jer mislim da je baš šteta. Moj utisak je da je ta vrsta muzike toliko živa da... je meni nevjerovatno za jednu kulturu koja pretenduje da bude ozbiljna, a to je naša, da ne postoji maltene više niko ko se time bavi. Kako ti to tumačiš? Ima li neke nade da se nešto tu promeni? U praćenju muzike, jer je scena buja, a kao da u medijima ili negde nema. Ja mislim da ima nade i da situacija možda nije baš toliko loša kao što nam deluje na prvi pogled, jer mi svi volimo onako da posmatramo centralizovano. Ako nema jednog jazz sajta, onda nema ni novinara. Mislim da ih ima, ali su samo toliko raštrkani po različitim medijima, blogovima, podcastima, da sad nekom ko hoće da se informiše možda malo teško da sve to pohvata odjednom. I onda razumijem da ljudi više vole da je sve to na jednom mestu, onako neko, ali prosto su i vremena drugačija, da neko ljudi možda moraju malo da se potrude da pronađu te informacije. sad vidimo i kako funkcioniše Facebook, taj feed se puni nekim sadržajima koje mi preferiramo i onda kada zapratimo tih nekih dovoljno stranica koje su nam zanimljive, onda ćemo imati neki dnevni niz informacija koje nam odgovaraju. Mislim da je tako i sa džezom. Da nije baš toliko situacija katastrofalna. Nama je dovoljno što smo rekli džemperak, ono izaći će nam sada svuda po Facebooku samo džemper. Niting, hashtag. Vest koja je obradovala sve ljubitelje džeza, ali i muzike uopšte ovih dana jeste da je Duško Gojković dobio prestižnu nagradu Berkeley Univerziteta. Ja mislim da nagrada je naslovljena kao master svetskog ili globalnog džeza. Šta znači ta nagrada uopšte u džez svetu? Mislim, po meni Duško Gojkoviću apsolutno ne treba ni jedna nagrada koja postoji da bi ukazala na to koliko je on veliki i koliko je označajan uopšte za našu džez scenu, ali i za svetsku. Da li ti znaš kako se te nagrade uopšte kotiraju u tom svetu džeza? Pa u svetu džeza zaista ima mnogo nagrada. I sad opet nije ih zahvalno sad rangirati da je neka nagrada veća, neka manja i tako dalje. Osrednja i tako dalje. Mislim, što se tiče samog Duška Gojkovića, on je naravno zaslužio svaku moguću nagradu koju dobije i to je velika čast. Mislim, on je toliko veliki da prosto njemu ta nagrada i ne treba nešto posebno da mu sad podigne ugled i značaj koji ima na džez sceni. Kako kod nas, tako i u Evropi. Da, ali postoje danas neki muzičari iz Srbije, iz regiona koji su na tragu da budu toliko značajni kao što je Duško Gojković. Neki mlađi džez muzičari tog ranga. Pa sad... mlađih, okej. Kome bi ti dao nagradu? Pa mislim da moramo prvo da pomenimo Bojana Zulfi Karpašića, Bojan Zed, kako ga skraćeno zovu u svetu jer se lakše izgovara. On je bio dobitnik Evropske džez nagrade za muzičara godine i možda još bitnije nagrade za francuskog džez muzičara godine koje onako vrlo jedna prestižna nagrada je francuska scena toliko jaka da stvarno nije lako dobiti tu nagradu. Tako da on je sada već srednja generacija, nije baš, ne možemo reći da je neko od mlađih muzičara koji je na tom tragu, ali mislim da prosto treba džez muzičari imaju malo duži razvojni put i njima treba malo više vremena da se vidi da li će doći na taj neki nivo gde se dodeljuju te nagrade. To su muzičari obično koji dođu do svoje neke 40, 45, 50. godine. To su mladi muzičari. U našim pojmovima. Tinejdžeri. Pa tako reći i u rock'n'rollu i u džezu i dalje za 40-godišnjake govore mladi bendovi, mladi gitaristi. Tako da i Bojan je mlad muzičar. Naši muzičari imaju mnogo veću šansu da uđu u te neke krugove za nagrade ako se... i sele. Da, tako je na svim poljima. Prosto zato što i strani mediji i ti neki žiriji koji prate muzičare su mnogo više fokusirani na zapadnoevropsko tržište, pričamo mislim i na diskografsko tržište, na koncertno tržište, nego što sad onako baš pažljivo prate šta se dešava u svakoj zemlji neke istočne Evrope, južne Evrope. Tako da bi neko dospeo na radar te neke kao globalne kritike ili globalnih žirija koji dodeljuju najveće nagrade, mora da se probije na zapadnom tržištu. A to je ipak malo... To je zahtevniji posao, sticaj mnogo okolnosti, nije uvek sve i do truda, ima zaista odličnih muzičara u Srbiji, ali treba se poklope mnoge kockice da bi bili primećeni na tom nivou. Ti si spomenuo nešto da sad otprilike džez ima mnoge oblike i da često je u tim svojim novim oblicima približava se i publici, recimo rock'n'roll publici ili nekoj elektronskoj muzici, ljudima koji slušaju elektronsku muziku. Meni je nekoliko koncerata koje sam gledao na Beogradskom jazz festivalu pomoglo da shvatim koje su sve granice muzičke u tom smislu, dokle džez, šta sve džez jeste danas i bio sam iznenađen. Koji, recimo, domaći izvođači po tebi krče put u tom smislu? Ejot iz Niša, možda... Da, znam ti dosta njih pratiš i što je Ejot tako dobar bend? Pa, oni su dobar band zato što su kompaktni, zato što dugo rade zajedno, zato što imaju... Da, koliko oni već postoje? Oni su... Postoje sada, mislim, 12 godina. 12 godina već, 5 albuma su izdali i dosta su, baš to što smo pričali, su otvoreni su za tu neku muziku koja je možda bliža mlađim slušalcima, koja ima i elemenata post-roka i koja ima... Bitna je i opet i scenska pojavnost. Ne mislim da je to najbitnije, da sad muzičari treba neko posebno da izgledaju na bini, ali kako nije, to je glavno. Ne škodi ako niste uštogljeni na bini takođe. Tako da... Pa teško bi se neko uštogljeni našao na bini, mislim, to je veliki stres. Jeste. Tako da imamo sada recimo i novosadski band Dragon's Fuel, koji je jako zanimljiv mlad sastav, Fish in Oil, koji su ne toliko, oni nisu mladi muzičari, ali su možda relativno mlad band, sastavljen od iskusnih muzičara sa beogradske scene, Amistic trio iz Novog Sada, koji su opet bliski toj nekoj ECM estetici, klavirski trio, onako malo nežnija, suptilnija muzika, ali opet u skladu sa savremenim trendovima, pa imamo Jasno Jovićević i Supotici, koja onako na avangardnoj sceni je dosta, to je dosta onako na nekom evropskom nivou. Ja bih rekao možda i najviše od svih ovih muzičara koje sam pobrojao, najviše u skladu sa tim nekim trendovima na avangardnoj evropskoj sceni. Sigurno sam nekog izostavio i molim te ljude da se ne naljute. Dobro, ako se setiš do kraja podcasta, slobodno se ubaci u svakom trenutku. Neka se bune u komentarima. Ono što je interesantno da ti pišeš za časopis High Files, uglavnom ljudi jazz povezuju i sa nekim određenim kvalitetom zvuka koji bi trebalo ta muzika da ima prilikom slušanja. Uglavnom ljudi koji slušaju jazz imaju neku skupu opremu, napucane gramofone, lampaška pojačala sad i gomila nekih stvari koje idu uz to, što je relativno skup hobi. Koliko ti misliš da je neophodno da imaš neko zaista napucanu hi-fi opremu da bi u potpunosti uživao u džezu? Pa ne, mislim da to nije toliko bitno. Naravno, može se uživati na svakoj vrsti opreme. Naravno, uvijek je bolje što je oprema bolja. Ne sporim to uopšte, ali... Mislila sam da ćeš osporiti. Da. Ali dobro. Ali... Ok, mislim da to nije... Da je čak i to možda mala predrasuda da džezeri baš idu na taj skup hi-fi, jer opet sad ima dosta mladih ljudi koji slušaju džez na svakakvoj mogućoj opremi. Streamuju muziku preko Spotify-a, na telefonima, na Bluetooth zvučnicima. Jel ti tako slušaš? Kako ti slušaš muziku? Pa ja slušam muziku, imam neki polunapucani hi-fi kod kuće. Hello. Rekla sam ti da ga ne zovem. Ali slušam dosta i u kolima gdje imam ove neke obične autozvučnike i onda kako provodim ponekad dosta vremena u kolima, onda dosta muzike slušam i tako negde usput dok vozim. Onda u kolima obično slušam glasniju muziku, a kod kuće tako malo tišu. A to je podela, da. Iako da, učestvuješ u saobraćaju, čovječe. Nema veze, bitno je da i ovi ostali čuju šta to Johnny dobro sluša. Johnny, možeš da se pohvališ da si prošle godine bio jedan od retkih koji je imao priliku da organizuje pravi pravcati festival. U pitanju je jazz festival Pančevo sa ljudima, sa publikom, sa pravim muzičarima na pravoj sceni. Niste ih sekli od kartona. Niste koristili nikakve trikove, ništa nije bilo online, jel tako? Sve se dešavalo u Domu omladine Pančevo. Kulturnom centru Pančevo. Kako je tvoje iskustvo sa festivalom u doba korone? Kakav je bio odziv publike? Da li ste vi bili uplašeni? Da li su muzičari ili publika bili uplašeni ili su svi samo uživali u toj retkoj prilici da uživo prisustvuju koncertima? Opet, pre nego što nastavimo priču, možda može se katuje u montaži, da nisam muzički urednik Pančevačkog jazz festivala. Mislim iz uvoda isto možda da secneš. Ne moraš da secneš, reci šta je tvoja funkcija zapravo. Pa ja sam jedne godine uređivo prateći program Patchwork of Jazz Festivala, ali u suštini bavim se nekim stvarima koji su vezane za katalog festivala, za promociju samog festivala, za taj neki deo koji se odnosi na pisanje tekstova i tako dalje. Više promotivni nego organizacioni. Dobro. Da. Ali da se vratimo sada na pitanje. Mislim, Pančevački jazz festival je održan, mislim, možda u nekom posljednjem trenutku mogućem pre nego što se sve zatvorilo. I moj utisak je da su ljudi nekako i muzičari sami koji su došli bili toliko zahvalni na toj prilici, toliko srećni zbog svega da se ta neka napeta atmosfera nije ni osjećala. Mislim da je nije ni bilo. Da je vladala ta neka prijatna atmosfera, neka familijarna atmosfera, radost zbog toga što smo svi tu zajedno, što delimo to jazz iskustvo. Neko i muzičari koji su došli su bili ispunjeni nekim takvim lepim emocijama. Svi su bili dosta onako zahvalni što nastupaju uživo. Nekima je to bio prvi nastup od marta, recimo. Neki su vrlo malo nastupali. Neki su došli sa svojim bračnim partnerima na to kao ekskluzivno putovanje na festival gde se izvodi živa muzika da podele zajedno to svoje iskustvo. Kao godišnji odmor, da. Tako da bilo je vrlo specifično i nekako, znate, uvek na festivalima ima taj takmičarski moment, kao da li ovaj koncert bio bolji, da li onaj bio bolji, pa onda kao mi koji gledamo te koncerte neko rangiramo prvi, drugi, treći. I koji su bili prvi, drugi i treći? Ne, sad je poenta da ove godine uopšte nije bilo toga. Promenila se koncepcija posmatranja stvari. Da nije uopšte bilo toga takmičarskog momenta, nego zahvalnosti što imamo tu privilegiju da uživamo u muzici uživo. Kog koncerta se ti, recimo, si se setio tokom prethodne godine da ti najviše nedostajao, recimo, ili šta bi voleo opet da doživiš kao koncertno iskustvo, a nisi mogao tokom cele godine? Pa najviše su mi falila jazz putovanja. Pošto svake godine idem na neki jazz festival u Evropi ili na više jazz festivala u Evropi i onda... Opiši nam jedno jazz putovanje. Šta se to dešava? Nisi duvao u trubu. Pa sva su različita, ali recimo zanimljivo je da u Austriji ima dosta tih festivala koji su po nekim malim planinskim mestima. Tipa tamo gde se Hitler rodio i to? Tako, taj fazon, da. Tako u nekim zavijanim brdašcima ili ne toliko zavijanim ako je leto. I onda vi dođete u to neko malo seoce ili mali grad i odete na koncert nekih avangarnih džezera, ludaka. Tamo Haidi i njeni ortaci. I tamo odjednom bude nekih ono kao 1000 ljudi. Stvarno? Da, ili 400, 500, sve jedno, zavisi koji je festival, koji slušaju tu muziku i sve vam to bude onako čudno iz stanovišta nekog srpskog posmatrača gdje je ovdje to i dalje onako neka čudna egzotika. Da gledate baš neki avangardni džez uživo i da na to bude onako propraćeno. I onda tako dodajte negde u to neko austrijsko brdo, u Zalfelden, Sankt Johann, u Tirolu i vidite sve te onako zaluđeniki koji su tako kao vi i bude vam super. Da, među svojima, da. Da, i onda se osjetite se među svojima i da je ta muzika koju slušate nešto najnormalnije. Da, nisam ja čudak, ovi su čudaci što ne slušaju. I ti muzičari su dosta pristupačni, nisu nikakve umišljene zvezde i onda često tako između koncerata vi imate priliku da upoznajete te ljude koji su onako prirodni, spontani, s kojima pričate najnormalnije, ne čak nužno ni o muzici, nego pričate o vinu, o Srbiji, o, ne znam, Americi. Divno, Nikola. Postoji jedan čovek koji spaja Milana Vukelića i tebe. Da li uopšte naslućujete koga ću sad da spomenem? Ne. Nels Cline. A, Nels Cline. Znam da ste obojica veliki obožavatelji Nelsa Cline-a. Ti si čak jednu svoju emisiju nedavno puštao si njegov koncert. Slušali smo i koncerte i album i svašta svašta nešto. Samo imam zabranu da u 3 mjeseca ne sam da puštam istog, ali čim prođe ta 3 mjeseca mogu ponovno. Potpuno te razumem, ono meni je ovdje imam gomilu zabrana. Da, Nels Cline je inače poznat i po tome što je gitarista benda Vilko, koji je Milanov najomiljeniji bend na svetu ikada. I Milan je čak pre nekih 8 godina imao priliku da ga upozna i da uradi intervju sa Nelsom Clineom. Da, divan. Čemu fascinacija tim ludakom? On jeste čudak i onda potpuno razumem. I ta frizura i visoki, ono... Da, ali taj intervju zaista bio jedan od najboljih intervjua koji si ti uradio u životu. Wow, da. Ali zbog Nelsa, da. Što ti toliko voliš Nelsa Clinea? Što je on genije? Pa zato što super svira gitaru, onako najjednostavnije rečeno. Dosta je to dobar opis. Dosta o Nelsu. Pa zato što... Pa meni je nekako on u Vilku, ono toliko, on je podigao za jedan ceo nivo, ono sviranje recimo tog benda, po meni. I onda ja mogu iz tog ugla da kažem da je jednostavno doneo neku vrstu revolucije za njih. Sad ti pratiš... Da, opet u džazu ne mogu da kažem da je on najrevolucionarniji gitarista. Recimo meni je Mark Ribot opet neko koji je kao bog gitare za bilo koji muzički žanr gde god svira, šta god svira. Ali Nels Cline mi jeste u tih nekih top 3-4 gitarista bilo koje muzike, ne nužno džeza, pošto naravno on se bavi drugim vrstama muzike, a i džez koji on svira teško da je konvencionalan, mada opet ima i nekih albuma koji su možda bliže mainstreamu, ima i neki koji su malo onako više rock. I meni je super što kad on svira džez je onda zabavna muzika. Jeste, da. I ja sam nekako razmišljajući o tom intervju pre razgovora, mislio pošto je on takav ludak na bini i kad svira, ko zna kako priča, šta ako sad krene nešto da luduje, da ga ne razumem ništa. Da te gađa. Da bude neprijatan. Da, otkud, bukvalno nisam znao šta me čeka, najdivniji čovjek na svetu, najljubazniji, najnormalniji. Pritom si i kasnio sat vremena na taj intervju, ako se sećaš. Ja moram da kasnim. Pa dobro, da, meni je često tako iskustvo sa tim nekim muzičarima, možda srednje generacije, sad više ne znam nikako se to računa. Koji su mladi srednji. Mlad čovjek, 50 godina. Da, onako priđem sa strahopoštovanjem i to gospodine Nelse Cline, vaše veličanstvo i onda se ispostavio to neki najnormalniji čovjek kome čak i ne prija da sad to bude nešto visokoparno. A zanimljivo je recimo da često kada sam govorio sa jazz muzičarima koji su, hajde da kažem, malo avangardni ili malo više free, da oni uopšte nisu volali kada ih nazovem jazz muzičarem. Da to, jao, nemoj da me zoveš jazz muzičar, kakve veze ima, kao šta će nam te etikete, to je potpuno nebitno, čak i ko njihova muzika ima zaista dodirnih tačaka sa jazzom, oni ne vole sad to nešto posebno da potenciraju, jer čak i osjećaju da džez ima tu neku nesrećnu konotaciju, da sad kao možda neke ljude odbija, a sa druge strane ne žele se ograničavaju da to bude njima neki žanrovski kalup u kome moraju da budu. Jel ti imaš taj problem? Jel ti odvališ džez pa... Pa ja odvalim, kažem, džez. Pa kud puklo, da. Kud puklo, ali to stvarno ima svega i svačega. Sad... taj neki džez u nekom najuže stručnom značenju teško i povući gde mu je granica. Sad neki kažu da je džez ono što se sviralo do 59. Neki kažu ono što se sviralo do 69. I možda su svi pomalo u pravu, a niko skroz. Da, ono što je interesantno da je jedan od najprodavanijih albuma svih vremena, a svakako najprodavaniji džez album, Kind of Blue Milesa Davisa. Kakvo mesto u tvom srcu ima taj album? Da li ga i ti smatraš? Apsolutno. Da li to potvrđuje i njegov kvalitet da je zaista on iskače po svemu? Jeste, zaista iskače i to je zaista tako kultni, legendarni klasik da je tu svaka nota savršena. Tu mogu samo se složim sa svim koji uzdižu taj album u nebesa. To nije bio prvi jazz album koji sam slušao u životu, ali je bio možda treći, četvrti, tako negde. Posle toga nije bilo nazad. Dobro, u jazz sam ušao preko Toma Waitsa, zanimljivo. Slušajući te neke njegove stare albume gdje je bilo tih nekih jazz sola i onda mi je to bilo onako zanimljivo. Negdje sam vidio da neko ima Milesa Davisa i rekao ajde pusti ovo i tako je krenulo. Ako bi nekome ko nikad nije preslušao ni jedan jazz album trebalo da preporučiš jedan odakle da krene, šta bi to bilo? Kind of Blue. Kind of Blue, da. Zato što sa Kind of Blue nema greške, zaista, jer to je baš onako esencija džeza. Esencija džeza, a opet je onako, toliko je stvarno svaka nota na svom mestu da... Super, da. Meni je sad kod samog termina džeza, spomenuli smo Duška Gojkovića, uvijek bilo super. Jednom sam ili možda dva put radio intervju, bio sa njim. I onda onako priča normalno, ali svaki put kad izgovori reč džez, izgovori je po američki. I onda kaže, evo ja sam, kad ja sviram džez, ja onda toliko simpatično i slatko da sam ja razmišljao o tome da počnem tako da govorim, ali neću. Jeste, pa da, on je provao neke bitne godine u svojoj karijeri u Americi i... Pa naučio je pravilno da kaže čovjek. Naučio je pravilno da kaže, upravo to, da. Sigurno i nosi Levi's pantalone. Nikola, ono gde si bio muzički urednik, sad me opet ispravi ako nisam u pravu. Iseći ćemo sve. Jeste festival Nova festival, koji se također održavao u Pančevu, ali ni tu više nisi muzički urednik zato što je to sada postao samo festival stripa, dok i ranije bio i muzički festival i festival stripa. Tako da cenim da se ti vrlo dobro razumeš i u strip. I da li postoji nešto zajedničko džezu i stripu? To je teško pitanje. Gaća. To je teško pitanje, pa sad ne znam da li bih umeo dobro da odgovorim, ali verovatno da određeni segmenti i određeni žanrovi džeza dobro korespondiraju sa tom strip kulturom, a to su opet ti žanrovi džeza koji su savremeni i koji možda ne doživljavaju sebe preozbiljno, koji su možda čak i autoironični, odnosno na cijelu tu jazz postavku i hijerarhiju i tako dalje. Tako da u određenoj meri možda bi se moglo reći da postoji veza između nekih strujenja u jazzu i nekih strujenja u stripu ili stripa kao takvog. Pa ovo je dobar odgovor, samo da ti kažem. Pa mi na pamet, sad baš skoro sam čitao prvi put ove Rebetiko, onaj strip. Ne znam da se slušao tu vrstu muzike? Pa nisam aktivno slušao, ali imam predstavu o kakvoj muzici se radi. Da, pa to je neka, ako sam ja dobro razumio, mislim u principu muzika koju su svirali Grci iz Male Azije i onda je... Znam da dosta džez, recimo sad, pa i Duško Gojković, ono kombinuju tu neku, da kažem, folk muziku ili narodnu muziku evropskih uglavnom naroda. Šta je tu tebi bilo? Jesi ti time, recimo, ili to tebe interesuje, da li te privlačili? Koja je vrsta muzike nova koju si ti otkrio na taj način? Mene zanima, neki uvrnuto ono iz Azije, neko pleme iz Afrike ili što god. Pa ne znam, ne mogu baš da kažem da sam nešto otkrio, neku muziku iz Azije ili Afrike. Prosto ne kažem da je ta muzika ona lošija, nego da prosto nije neodgovara toliko našem kulturološkom poremećaju. Pogrešno si pitanje postavio. Ali opet, naravno, zanimljivo su mi neka ukrštanja zapadne, evropocentrične, amerocentrične muzike sa muzikama koje dolaze iz tih podneblja, naročito iz Etiopije. To meni zvuči zanimljivo kao Mulatu Astatke ili holandski punkeri, The Ex, koji su dosta radili sa etiopskim muzičarima i to zvuči onako dosta atraktivno. I egzotično. Ko je po tebi snimio najbolji jazz album prošle godine? Nels Cline. Šok. Jasno mi je zašto su ti zabranili. Ubaci intervju, molim te, kada budemo stavljali podcast na sajt da ljudi koje zanima nisu pročitali do sad. Ono što je meni od uvek bilo super da je prvi zvučni film u istoriji filma bio film Jazz pevač i znamo za tu mitsku pojavu jazz pevača, pogotovo jazz pevačica, koliko je to bilo popularno i aktuelno u prošlosti. Da li je izgubilo tu oštrinu biti danas jazz pevač i ko su po tebi danas zaista ono prva klasa jazz pevača? Gregory Porter. Da krenemo sa kojim konkretnim. A to je zato što Nels Cline ne peva. Zato što ne peva, da. Kad propevam. Opet, recimo, u nekom avangardnijem smeru, recimo Fire! Orchestra, koji ima dve pevačice ili više pevača, zavisi, oni to menjaju od albuma do albuma, što opet zvuči onako dosta drugačije od bilo čega što je konvencionalni jazz vokal. Jel to slušaš u kolima kada odvrneš do daske? Da, to baš jako volim da odvrnem u kolima. Recimo da su to neke dve prve stvari koje su mi pale na pamet. Jedna je Gregory Porter opet iz pozicije mainstreama, a Fire Orchestra iz pozicije avangarde gde ima vokala. A sad što se tiče te neke istorijske uloge, jazz vokali, naročito vokalistkinje su uvek, one su možda ranije imale više tu neku društvenu ulogu, društveni značaj, kao što i jazz imao možda izraženi društveni značaj u istoriji i kroz borbu za prava Afroamerikanaca, a sada opet ne toliko, ali jazz pevačice su uvek popularne, naročito među audiofilima, ovi što slušaju skupu. Da, vole onu Dianu Krall vrlo da puste. Jeste, da. Nikola, mnogo ti hvala što si bio naš gost i drago mi je što smo popričali o jazzu. Mislim da je ovo bila jedinstvena prilika. Hvala vam na pozivu. Hvala ti mnogo što si došao. Slušajte Nikolinu emisiju na Radio Beogradu, ali nastavite i da pratite naš podcast. Vidimo se sljedeće nedelje.